19. stoljeća počelo je doba velikih otkrića. Europski su prinčevi slali špijune da nabave dragocjene karte. Trgovački su putovi čuvani u strogoj tajnosti, a krađa zemljopisnih karata bila je kažnjiva smrću. Europljani su tražili zlato i egzotične začine, svilu i dijamante, luksuzne predmete s druge strane svijeta. Bili su opsjednuti blagom Orijenta. Mnogi su pokušali naći put do zemlje začina, a jedan je čovjek u tome i uspio. Portugalski istraživač Vasco da Gama. Kako je pobjedio u toj pustolovnoj utrci u dobu velikih zemljopisnih otkrića? Vasco da Gama. Potraga za začinskim otocima. Oceani još nisu bili istraženi, a plovidba je bila vrlo opasna. Brojne su ekspedicije završile katastrofom. U potrazi za otocima na kojima rastu začini, mnogi su izgubili život. Venecija, plemenita država grad na obali Jadranskog mora, u to je vrijeme bila središte međunarodne trgovine u Europi. Grandiozne palače i crkve svjedoče o njezinu nekadašnjem bogatstvu i moći. Svake se godine u rujnu obilježava zlatno doba toga grada. Maštu Europljana pobudila je uspješnica iz 13. stoljeća, Otkriće svijeta, u kojoj je venecijanski trgovac Marco Polo opisao svoje putovanja Azijom. Pisao je o blagu Orijenta koje se može naći još samo u pričama. O otocima na kojima rastu začini. Bio je to raj na zemlji. Venecija i Genova znale su kako je važno stvoriti monopol. Trgovački su putovi bili tajni, a zarada je opravdavala svako putovanje na istok. Začini, koji su u Europi bili prijeko potrebni, na tržištu su dosezali cijenu i do 80 puta veću od one na veliko. Priče Marca Pola o putovanjima u Aziju oblikovale su pogled na svijet u 13. stoljeću. Put svile vodio je od Luka na Bliskom istoku do središnje Azije, Pekinga i Šangaja u najistočnijim predjelima Kine. Zbog stalnih pljački na putu svile, trgovina je bila vrlo opasan posao, a cijene proizvoda neprestano su rasle. Put do Azije bio je preko Indijskog oceana. Pronađe li se izravniji put do Indije i Dalekog istoka, prekinuo bi se monopol arapskih i venecijanskih trgovaca, a dani njihove moći i bogatstva bili bi prošlost. Jedan je čovjek bio opsjednut pronalaskom tog puta. Pod španjolskom je zastavom plovio na zapad. Kolumbo. 12. listopada 1492. otkrio je zemlju za koju je mislio da je Indija. Bio je siguran da je otkrio zemlju bogatstva o kojoj je pisao Marco Polo. Zemlju zlata i začina. No, je li to zaista bio istočni raj koji je tražio njegov poslodavac? Godinama prije, portugalski kraljevski dvor odbio je Kolumbovu ideju da otkrije istok ploveći na zapad. Vijest o otkriću Indije stigla je na portugalski dvor prije nego što su Španjolci saznali. Kolumbo je poslao glasnika da obavijesti portugalskog kralja. Kralj je bio u nedoumici. Je li pogriješio otjeravši Kolumba? Je li Kolumbo pomogao Španjolskoj da nađe morski put do Indije? Je li Španjolska time postala vodeća sila u međunarodnoj trgovini? Je li portugalski kralj trebao odustati od traženja puta do Indije ili je utrka za Indiju tek počela? Kolumbu pretendije encontrar a Índia pelo Ocidente. Era uma visão mediterrânica que Kolumbo je želio stići do Indije ploveći na zapad. Ta se ideja rodila na Mediteranu. No portugalski kralj bio uvjeren da je pogrešna. Zapadni put do Indije bio je ili nemoguć ili vrlo težak.
a Indija oriental. No, tko je trebao voditi to putovanje? Tko je trebao izazvati Kolumba? Bio je to čovjek u sjeni drugih istraživača, Vasco da Gama. Potkraj ljeta 1496. kralj ga je poslao na put. Portugal je bio odlučan u namjeri da otkrije morski put do Indije. Bila je to velika odgovornost. Hoće li se moći nositi sa zadatkom? Hoće li preživjeti teškoće? Hoće li moći motivirati posadu da uspije ondje gdje su drugi podbacili? Potražio je savjet od Boga i starijeg brata Paula, kojeg je pokušao nagovoriti da preuzme vodstvo nad ekspedicijom. No, odgovornost je na kraju bila na njemu. Zašto je baš on bio izabran? Zašto ne neki od njegovih provjerenih suvremenika? Da Gama je bio poznat kao sposoban pomorac, no posebno je bio poznat kao nemilosrdan zapovjednik, nasilan i nepredvidiv čovjek koji se nije bojao borbe s nadređenima. Au, vidiš, pazare, do Vasco da Gama. Je li Vasco da Gama bio sposoban na sve? Možda je upravo zato portugalski kralj odabrao baš njega da za Portugal vodi najvažniji zadatak. Vasco da Gama djetinjstvo je proveo u Sinesu, malom lučkom gradu južno od Lisabona, gdje je njegov otac bio gradonačelnik. Odrastao je sa sinovima mornara i ribara, a kao dijete se susreo s različitim pomorskim avanturama, s golemim brodovima iz dalekih zemalja koji su se vraćali noseći zlato i robove. Portugalski su pomorci već stigli do orta straha i bili su na putu za krajnji jug Afrike. Tražili su morski put do Indije. Da Gama to tada nije znao, no upravo će on završiti taj ambiciozan projekt modernoga doba. Lisabon, glavni grad Portugala. Grad u kojem nema mnogo podsjetnika na vrijeme Vasca da Game. No u knjižnici Znanstvene akademije još se nalazi najvredniji portugalski povijesni dokument. Livro das Armadas iz 16. stoljeća. Kazalo portugalskih plovidbi sa slikom Vasca da Game na koricama. Ekspedicija koju je vodio sastojala se od 4 broda. San Rafaela, kojim je zapovjedao njegov brat Paolo. Berija, kojim je zapovjedao Nicolao Coego, broda sa zalihama koji je nakon što im više nije bio potreban zapaljen za vrijeme putovanja, i broda zapovjednika San Gabriela, kojim je zapovjedao sam Vasco da Gama. Kako su uspjeli s tako malim brodovima? Kako bi odgovorili na to pitanje, znanstvenici u luci Vila do Conde grade kopiju broda kojim je Vasco da Gama putovao u Indiju. Mornarički su graditelji pri izgradnji kopije na raspolaganju imali samo nekoliko crteža. Graditelji su znali na pamet kako je brod izgrađen, a svaki od njih bio zadužen za jedan njegov dio. Portugalci su naraštajima njegovali nau, vrlo čvrsti kompaktan brod, osmišljen za lakše manevriranje plićacima. Uz topove i teret, među užadi i jedrima nije bilo mnogo mjesta za posadu. Putovanje na takvu brodu lako se moglo pretvoriti u pakao. Dan prije polaska. Među posadom su i osuđenici na smrt, pomilovani kako bi obavljali opasna izviđanja na neprijateljskom teritoriju. Vasco da Gama također je okupio neke od najsposobnijih pomoraca svoga vremena, koji su se iskazali u prijašnjim putovanjima. No, ovaj put nitko nije znao što očekivati. Na putu u svijet nepoznatoga. Posada je bila uplašena i znali su da neki od njih nikada više neće vidjeti dom. No nada u bogatstvo i slavu
koju će im putovanje donijeti, opravdavala je taj strah. Jesu li brodovi bili dovoljno čvrsti? Hoće li izdržati putovanje? Kolumbo je u samo 52 dana preplovio Atlantik, no putovanje Vasco da Game potrajeće mnogo duže. Morali su ponijeti mnogo veće zalihe. Na brodu su bile zalihe hrane dostatne za 3 godine, a sadržavale su ulje, žito, vino i vodu. Svaki od članova posade na raspolaganju je imao 1 litru vode dnevno. Um dos grandes problemas nestas navegações era o tempo de estadia. Jedan od najvećih problema u takvim ekspedicijama bilo je dugo razdoblje koje su pomorci morali provesti na brodu bez svježe hrane i vode. Zato je bilo potrebno ponijeti dovoljno zaliha hrane. No to je morala biti suha hrana, suho meso i riba i posebno pravljen kruh koji Portugalci zovu biscuito. Ta hrana nije sadržavala vitamin C, što je dovodilo do skorbuta. Zapisi iz putovanja Vasca da Game upućuju na to da je skorbut bio glavni uzrok smrti među posadom. Vasco da Gama bio je perfekcionist, no čak ni on nije mogao predvidjeti nevolje koje su ga čekale. Srpnja 1497. Četiri su broda isplovila iz ušća rijeke Tejo u Lisabonu. Velika portugalska potraga je počela. Sada je pitanje bilo, može li Vasco da Gama kontrolirati svoju posadu na najdužem putovanju u portugalskoj povijesti? Njihova je sudbina bila neizvjesna. Portugal je u to vrijeme bio vodeća sila u svijetu u izradi karata. Podaci dobiveni iz putovanja Atlantikom prema zapadu i istoku bili su procjenjivani, sustavno obrađivani i pretvarani u karte. Svi su kartografi prisegnuli na šutnju. Zbog toga je Portugal gotovo cijelo stoljeće bio jedina sila koja je plovila Južnim Atlantikom. Na da Gaminim je brodovima radilo oko 140 do 170 članova posade. Bili su to navigatori i mornari, vojnici i trubači, majstori za jedra, tesari, kuhari i brodski mali. Brod je bio pun zaliha, no svježeg će mesa ubrzo ponestati, a riba će im biti jedina dostupna hrana. Dakle, znamo toliko o da Gaminu putovanju. Srećom, jedan od članova posade vodio je dnevnik, a taj je zapis sačuvan. Čuva se u Portu, drugom po veličini portugalskom gradu, po kojem je Portugal dobio ime. Dnevnik ima važnu ulogu među vrijednostima gradske knjižnice. Stoljećima je bio izgubljen. Stručnjaci nagađaju da je dnevnik bio izgubljen zbog toga što su Portugalci smatrali nužnim tajiti sve što je imalo veze s morskim putovima do Indije. Nitko ne zna tko je autor dnevnika, nitko ga je naručio. Dnevnik koji se danas čuva u Portu nije original. Nakon podrobne analize rukopisa i materijala, utvrđeno je da se radi o prijepisu iz 16. stoljeća. Sigurno je, međutim, da je dnevnik izvorni zapis člana posade na brodu Vasca da Game s prvog putovanja u Indiju, u kojem su zapisane nevjerojatne teškoće svakodnevnog života na brodu, koje su posada i njihov zapovjednik pretrpjeli u nastojanju da uspješno obave svoju potragu. Vasco da Gama morao je donijeti važnu odluku. Hoće li prvo ploviti na zapad, u velikom luku, i tako iskoristiti zračne i morske struje,
ili će poći poznatom rutom uz Afričku obalu? Je li moguće da su Portugalci već otkrili rutu uz Brazilsku obalu i ljubomorno je čuvali od suparnika Španjolaca? Skupina znanstvenika na Meteorološkom institutu Berlinskog otvorenog sveučilišta razvila je računalni program za trodimenzionalni prikaz globalnih vremenskih uvjeta. Pokazali su nam simulaciju vjetra u vrijeme Dagamina putovanja. Računalnim programom Terra 3D, programom za prikaz vremenskih uvjeta i krajolika, stvorili smo simulaciju rute kojom je Vasco da Gama plovio od Portugala do Indije i prikazali moguće vremenske uvjete toga vremena. Pokrenut ću animaciju. Jasno možemo vidjeti da sjeveroistočni prolaz omogućuje povoljne struje brodovima koji prolaze Kanarskim otocima sve do Cape Verdea. Ta ruta je jednostavna, no tada morate odlučiti. Možete naravno ploviti i duž zapadnoafričke obale do rta Dobre Nade, no ovdje vidimo da plovidba protiv struja sjeveroistočnog prolaza jednostavno nije moguća. Onodobni brodovi nisu imali izgleda protiv takvih struja. Vasco da Gama odabrao je drugu rutu. Plovio je prema Južnoj Americi u širokom luku i tako oplovio sjeveroistočni prolaz. Da, Gamine su odluke bile bez presedana. I čak i danas brodovi plove tom rutom kada obilaze Afriku. Flota je već prošla ekvator. Svojim astrolabom, kroz koji prolaze sunčeve zrake, Da Gama je odredio zemljopisnu širinu. U to vrijeme nije bilo pouzdane metode za određivanje geografske duljine. Nije li onda sasvim moguće da su Portugalci za vrijeme plovidbe zapadnim Atlantikom otkrili obale Južne Amerike? Osobno vjerujem da je Brazil otkriven između 1488. i 1497. Pretpostavljam da su Portugalci u to vrijeme onamo slali brodove na putu do Začina Indije. Ta su putovanja poslije prekinuta, no to znači da su Portugalci otkrili Brazil, ali da ondje nisu našli ništa vrijedno. Zatim su poslali Vasca da Gamu da nađe pravi put do Indije i da donese Začina. Opet vidimo da su Portugalci cijenili načelo diplomatske tajne, šutjeli su o svojem otkriću da im ga Španjolci ne bi oduzeli. Čini se da je ova teorija potvrđena sporazumom iz godine 1494. kojim je dogovoreno da zapadna polovica zemlje pripadne Španjolskoj, a istočna Portugalu. Portugalci su insistirali da granica bude tako daleko na zapad da im je pripao veći dio Brazila. Tada Brazil još nije bio službeno otkriven. Ekspedicija je plovila gotovo 3 mjeseca i još nisu ugledali kopno. Nisu znali plove li pravim putem prema Afričkoj obali ili su je već prošli i nalaze se u Indijskom oceanu. Posada je bila izmorena, a nestajalo im je i vode. Više nisu imali svježe hrane i putovanju je prijetila propast. Napokon su 4. studenoga 1497. ugledali kopno. Stigli su do zapadne obale Afrike. Jednog dana, nakon što smo bacili sidro, bio je to četvrtak, s kapetanom smo otišli na kopno i zarobili jednog urođenika. Doveli smo ga na kapetanov brod, gdje ga je kapetan posjeo za svoj stol i nahranio ga onime što smo i mi jeli. Sutradan mu je dao finu odjeću i odveo ga na obalu. Nekoliko dana poslije, 14 ili 15 urođenika vratilo se na naše brodove. Vasco da Gama pred njih je stavio razne predmete da bi utvrdio prepoznaju li ih iz svoje zemlje. Pokazao im je cimet i češnjak, drago kamenje i zlato, kao i druge predmete. No nisu ih prepoznali, nikada ih prije nisu vidjeli. Osam dana poslije flota je ponovno zaplovila prema Južnoj Africi. Rt Oluja, koji je portugalski kralj poslije preimenovao u Rt Dobre Nade. 18. studenoga, nakon samo 2 dana na moru, stigli su do rta, no zbog jaka vjetra nisu ga mogli obići.
Kod rta Dobre Nade našli su se u krizi, borili su se sa snažnim vjetrom. Puhao je u njih, kao što vidimo ovdje na ovom golemom sustavu visokog tlaka, a borili su se i s jakim olujama s lijeva, što je ugrozilo brodove. Vasco da Gama morao je pričekati povoljnije vremenske uvjete i iskoristiti struje kako bi oplovio rt. Pokušaja i gotovo tjedan dana, napokon su uspjeli oploviti rt. Ljudi su u stoljećima vjerovali da su Afrika i Azija spojene kopnom. Samo 10 godina prije Vasco da Game, portugalski istraživač Bartolomeo Dias oplovio je rt, stigavši tako u Indijski ocean. Vođeni kormilarom Pedrom de Alenquerom, koji je obalu poznavao iz prijašnjih putovanja s Diazom, Vasco da Gama i njegovi ljudi stigli su u Mossel Bay. Portugalci su se svojski trudili postaviti križ gdje god bi pristali. Time su željeli pokazati da, iako nisu osvojili to područje, postoji dokaz da su oni bili prvi Europljani koji su na nj imali pravo. U obalna, strateški važna područja, iz Portugala su dovozili stupove s grbovima isklesanima u kamenu. Stupovi i križevi koje su podignuli također su služili u navigacijske svrhe tijekom sljedećih putovanja. U toj smo uvali u srijedu postavili stup i križ. Križ smo izradili od prednjeg jarbola, pa je bio veoma visok. Domaće je stanovništvo možda pomislilo da je taj simbol loš znak za njihov kontinent, pa su ga neprestano rušili. Međutim, ubrzo nakon toga, istočna obala Afrike bila je u rukama Portugala. Samo je jedan istraživač prije Vasco da Game stigao tako daleko. Vasco da Gama pripala je čast otkrića puta do Indije. No jedan je čovjek prije njega, 10 godina prije, otkrio prolaz kod južnog kraja Afrike. Bio je to Bartolomeo Dias. I on je pripremio put Vasco da Gama. Doploviti do Indije bio je nevjerojatan uspjeh, no Vasco da Gama za svoj uspjeh mogao zahvaliti Diasu. Prošlo je 7 mjeseci otkako je ekspedicija krenula iz Portugala. Među posadom se širilo nezadovoljstvo. Diazovo prvo putovanje nije bilo uspješno. Nije stigao u Indiju, jer na brodovima nije vladala disciplina. Da je uspio kontrolirati posadu, već bi 1488. otkrio morski put do Indije. Kolumbo možda ne bi krenuo na putovanje, a svjetska povijest ne bi bila takva kakva je danas. Sada su plovili morima kojima europski brodovi nikada prije nisu plovili. Na vidiku nije bilo arapskih brodova, jer je za arapske pomorce putovanje tako daleko na zapad bilo zabranjena tema. Za njih je svijet završavao kod madagaskarskog tjesnaca. Struje kod istočne obale Afrike bile su nepredvidive. Ponekad su na dan prešli samo nekoliko kilometara, unatoč povoljnu vjetru. Kvadrant je pokazivao da se ponovno približavaju ekvatoru. Barem će im zvijezde na nebu opet biti poznate. Kod obale Mozambika prvi su se put susreli s arapskim brodovima i trgovcima. Od vremena križarskih ratova, a i iz ekspedicija u Sjevernu Afriku, Portugalci su poznavali muslimanski svijet. Arapi su nekada živjeli diljem Španjolske i Portugala, a s njima su dijelili dugu i neprijateljsku povijest.
No Vasco da Gama je od Arapa, izvrsnih navigatora i brodograditelja, trebao potporu. Arapski su trgovci stoljećima plovili na ovakvim brodovima, koje su zvali Dau, a koji se spominju u pričama Simbada moreplovca, koji je doplovio do Kine. Portugalcima je najneobičnije bilo što Arapi u izgradnji svojih brodova nisu upotrebljavali čavle. Umjesto toga, daske su povezivali kokosovim vlaknima. Kako su Arapi tako krhkim brodovima uspjeli doći do Kine? Njihovi su kapetani bili iskusni pomorci i imali su mnogo naprednije kvadrante i kompase od Portugalaca. Ovo je karta Muhameda Ali Drizija iz sredine 12. stoljeća. Okrene li se naopako, razabire se Arapski poluotok, kao i luke i rijeke duž obale Indijskog oceana, sve do indonezijskih otoka, gdje su Arapi stoljećima nabavljali veoma tražene začine. Portugalci nisu znali mnogo o arapskim putovanjima brodom. U 15. su stoljeću Arapi plovili mnogo i znalački. To znači da možemo reći da je zapadni dio Indijskog oceana bio ekskluzivno islamsko more, u kojem brodovi nisu bili naoružani za borbu. To nam daje uvid u snagu i dominaciju Osmanlijskog carstva u tom dijelu svijeta. Između Afričke i Indijske obale neprestano se trgovalo. No, nešto zamalo da nije uništilo Dagamin projekt. Kormilar, kojega je poslao kralj Mombasa, priznao je da je sultan skovao plan da Dagaminu flotu skrene prema pješčanom nasipu i tako je uništi. Kormilar je Portugalcima ponudio svoje usluge, no Vasco da Gama bio je sumnjičav i izdao je naredbu da ga se muči. Posada nije primijetila opasnost. Bili su sretni što sa sobom imaju kormilara koji ih može provesti kroz plićake uz Afričku obalu. No, kormilar je pobjegao čim se ukazala prilika da umakne kršćanima. Bojao se još jednog mučenja. Posljednji dan uz Afričku obalu. Sultan Malindi, koji je ratovao s Mombasom, pomogao je Portugalcima. Utovarili su zalihe namirnica, između ostalog svježe voće i vodu. Nitko nije znao koliko će njihovo putovanje još potrajati. Dignuli smo sidro i primili kormilara, kojeg nam je Malindi poslao na brod, i uputili se na istok, prema gradu Kalikut. Naš je kralj čuo za taj grad. Iskoristili su monsun, koji je u to doba godine neprestano puhao prema Indiji. Putovanje prema Indiji koje ovdje možete vidjeti na horizontu prošlo je prilično dobro. Ovdje su stalne struje kojima se s jugoistočnim strujama izravno stiže do Indije. Tako su brodovi dolazili do Indije. U dnevniku jednog od članova posade ne nalazi se ništa o ovom dijelu putovanja. Čini se da je sve teklo prema planu i nitko nije slutio ništa o nevoljama koje će ih zadesiti 4 mjeseca poslije na putovanju natrag. Nakon 23 dana, 17. svibnja, ugledali su Indijsku obalu. Vasco da Gama ostvario je svoj cilj. Brodovi su se usidrili ispred malenog ribarskog sela sjeverno od Kalikuta. Kakav su prijam pomorci mogli očekivati? Dagama je zbog sigurnosnih razloga u izvidnicu na kopno poslao jednog od pomilovanih kriminalaca. Isprva nije bilo ničeg neobičnog. Ribari su radili, baš kao kod kuće. Domaći su odveli osuđenika do mjesta u kojem su živjeli Arapi iz Tunisa, koji su govorili španjolski i italijanski. Pozdravili su ga rekavši, neka te vrag nosi, tko te doveo ovamo? Također su ga pitali zašto je putovao tako daleko. Arapi su se bojali da ne izgube monopol u trgovini i sukob je bio neizbježan.
Potkraj 19. stoljeća na mjestu epskog iskrcavanja Portugalaca podignut je spomenik u spomen na 400. obljetnicu njihova dolaska. Hoće li Vasco da Gama uspjeti u svojoj potrazi? Očekivanja su bila velika. Autor dnevnika zapisao je: bilo je to u ponedjeljak 28. svibnja. Vasco da Gama otišao je razgovarati s kraljem. Poveo nas je sa sobom. Bio je to malen korak za nekoliko Portugalaca, no golem korak za povijest čovječanstva. Kad smo se iskrcali, naoružani i nenaoružani ljudi dočekali su nas s veseljem i gostoprimstvom. Kapetanu su donijeli nosiljku koju su inače nosili plemići. Vasca da Gamu dočekali su lokalni dostojanstvenici. Za Portugalce je to bio trijumf. Bio je to prvi susret istoka i zapada, susret Vasca da Game i Indijaca. No vratimo li se u prošlost, dugoročno gledano, to je bio začetak globalizacije koje danas svjedočimo. Autor dnevnika bio je impresioniran dočekom koji su im priredili Indijci. Zapisao je sljedeće: kapetana su nosili kroz gomile s većim poštovanjem od onog koje su mogli iskazati španjolskom kralju. Portugalci su mislili da su Indijci kršćani, te da su njihovi hramovi crkve. Osjećali su se stoga obveznima da Isusu zahvale za sretan dolazak u Indiju. Autor dnevnika bio je pomalo zbunjen. Na zidovima crkava naslikali su mnoge svece, no bili su neobični. Imali su tako velike zube da su im virili iz usta barem 2,5 cm. A svaki od svetaca imao 4 ili 5 ruku. Kroz luk smo ušli u veliko dvorište. Kroz ostala smo vrata morali ući silom. Ljude koji su nam stajali na putu morali smo udarati u rebra, a neki su bili ozlijeđeni u gurenj. Zamorin, kralj, vladar mora, primio je goste poput predsjednika države. Vasco da Gama je rekao da dolazi po nalogu portugalskog kralja, te da nosi važnu poruku koju nitko drugi nije mogao prenijeti. Zamorin je pristao i osigurao mu publiku koju je tražio. Da Gama je bio svjestan da je uljez u muslimanskom trgovačkom monopolu. Muslimani su se osjećali ugroženima. Prema legendi, Vasco da Gama Zamorina je impresionirao zrcalom od stakla, koje je bilo mnogo jasnije od brončanih zrcala koje je posjedovao indijski kralj. Možda se u toj legendi krije pouka da Indijci nisu bili svjesni utjecaja dolaska Portugalaca na budućnost. Zamorin nije znao da Portugalce zanima samo uspostavljanje trgovačkih veza, odnosno proširivanje utjecaja na cijeli Indijski ocean. Zamorinov nasljednik danas živi u blizini hinduističkih hramova koje nadgleda i dalje je ceremonijalni vođa naroda. Vasco da Gama mojem je pretku darovao narukvicu i prsten. Nosim ih u posebnim prigodama, na primjer na svoj rođendan. Također mu je darovao 2 narukvice za gležanj. No danas imam samo onu za lijevi gležanj, koju također nosim u posebnim prigodama. Prsten koji mu je dao prevelik mi je i stalno mi spada s prstena. Nosio sam ga samo jedan put. Zamorinova je straža neprestano pratila Portugalce. Možda im nije vjerovao ili ih je želio zaštititi od napada muslimanskih trgovaca. Portugalci su se domaćem stanovništvu vjerojatno činili vrlo neobični. Zasigurno nikada prije nisu vidjeli ljude tako neobična izgleda i odjeća. Portugalci su željeli početi s trgovanjem. Nije ih zanimao krajolik. Najviše ih je iznenadilo kako su Indijci pripitomili slona i upotrebljavali ga za rad.
Nekoliko godina poslije, Portugalci su jednoga slona darovali papi. Ovdje, u obalnom dijelu planinskog lanca Gati, vlažnom od monsuna, nalazi se zemlja u kojoj raste papar. Portugalci su napokon vlastitim očima vidjeli biljku od koje se dobivao tako traženi začin. Piper nigrum, kako mu je latinsko ime, i dan danas se bere u veljači i ožujku. Tim se veoma teškim sezonskim poslom bave većinom ljudi iz planinskih krajeva. Danas su skladišta u Kalikutu još glavno mjesto trgovanja začinima u toj regiji, a muslimani i dalje imaju veliku ulogu u distribuciji začina po cijelom svijetu. The Samrin, the whole do, I mean the sole ruler of Calicut. Zamorin, vladar Kalikuta, srdačno je primio Vaska da Gama, no prosperitet Zamorinove zemlje temeljio se na trgovini s Maurima, koja je oduvijek postojala. Vasco da Gama nije se sviđala prisutnost Maura, jer su bili stari neprijatelji. Mauri su dugo vladali Portugalom. Kad su Portugalci stigli u Kalikut, ondje su zatekli Maure. Vasco da Gama nije bio dobro pripremljen za susret s lokalnim dostojanstvenicima. U kronici stoji. Smijali su se darovima i rekli da to nije pravilno priznanje za kralja. Čak bi najsiromašniji trgovac iz Meke ili Indije donio više. Te da ako kralju želi nešto darovati, neka donese zlato. Kralj neće prihvatiti ništa manje od toga. Arapi su pokušali spriječiti trgovanje Portugalaca i Zamorina, no Zamorin je bio taktičar, nije želio uništiti veze ni s Portugalcima ni s Arapima. Portugalcima je dao pismo za njihovog kralja. Vasco da Gama, plemić s vašega dvora, posjetio je moju zemlju, što mi je jako drago. Ovdje imamo cimet, češnjak, đumbir, papar i mnogo dragog kamenja. Od vas želim zlato, srebro, koralje i grimiznu tkaninu. Vasco da Gama bio je na vrhuncu svoga uspjeha. Otkrio je raj o kojem je Kolumbo mogao samo sanjati. Pronašao je put do bogatstva i začina Orijenta. Tijekom godina sve se više začina i druge robe s istoka slijevalo na europske tržnice. Trgovačka društva iz raznih zemalja žestoko su se natjecala, a golema potreba za kapitalom rezultirala je stvaranjem burze. Mnogima se činilo da žive na početku zlatnoga doba. Dolazak Vasca da Gama na obalu Malabara bio je važan događaj koji izgled tadašnjega svijeta nije izmijenio samo u načinu razmišljanja, već i fizički, geografski i socijalno. Njegov je dolazak imao dramatičan utjecaj i kako vrijeme prolazi, to postaje sve vidljivije i sve važnije u kontekstu Indije. Da Gama je otkrio morski put do Indije, a Kolumbo je zarobio stanovnike zapadnog dijela svijeta. Portugalci su na južnoj obali Indije osnovali koloniju, te skladno živjeli sa susjedima Hindusima. Sukobi s Arapima eskalirali su i doveli do trgovačkog rata u kojem se Vasco da Gama pokazao kao vrlo okrutan suparnik. Možda najvažniji trag koji su zahvaljujući misionarima Portugalci ostavili u Indiji brojne su kršćanske zajednice. Ondje je sasvim moguće čuti crkvenu službu na latinskom. St. Francis Church is the first European church in India. Crkva Svetoga Franje prva je europska crkva u Indiji. Godine 1503. sagradili su je Portugalci. A ovo je prvi pisani dokument koji je kralj Kočin dao Portugalcima,
dajući im dozvolu za gradnju crkve. Pisana je na palminu lišću, na starom malajalamskom, našem lokalnom jeziku. No, Vasco da Gama nije se još vratio kući. Nitko još nije znao za njegovo epsko putovanje. Hoće li se njegova flota vratiti kući? Autor dnevnika, 28. kolovoza 1498. zapisao je: "Bez okljevanja smo nastavili putovanje prema Portugalu. Bilo nam je drago što nam je pripala čast da dođemo do tako važnog otkrića." U momentu onde há mais dificuldades e onde morre mais gente é o regresso. Najteži dio bilo je putovanje natrag, kada je najviše ljudi umrlo. Na putu od Indije do Afrike, koje je trajalo 3 mjeseca jer su plovili prema monsunu. U to doba godine prevladavaju vjetrovi koji pušu sa zapada na istok. Trebali su pričekati povoljnije vjetrove, sljedeće sezone. Među posadom je poput kuge vladao skorbut. Mnogi su se razboljeli, ruke i noge bile su im otečene, a zubi i desni bili su im u tako lošem stanju da nisu mogli jesti. Rane su nastojali ublažiti vlastitim urinom. Misionari su na putovanju natrag imali pune ruke posla. Skorbut je zadesio i najjače članove posade. Nakon 18 mjeseci plovidbe, samo se trećina posade vratila kući. No, za Portugalce je ta ekspedicija bila uspješna. U pismu španjolskom kralju i papi, portugalski se kralj pohvalio svojim uspjehom, naglašavajući mogućnost da crkva proširi utjecaj, uništi Maure i svim brodovima i podanicima njegova kraljevstva otvori put do trgovine. San Gabriel i Berio tek su se usidrili u luci na rijeci Tejo, a talijanski su špijuni svojoj vladi već slali pisma. Bilo im je jasno da njihovim državama prijeti velika opasnost. Jedan je Venecijanac napisao: "Kada su vijesti o Dagamenu povratku stigle do Venecije, bilo je to kao da je u grad udario grom. Pametniji su znali da su to vrlo loše vijesti." Putovanje Vasca da Gama važno je jer je Evropljanima otvorilo put do sasvim novog svijeta. Čak i drugim zemljama to značilo novi Weltanschauung, novi pogled na svijet. To je putovanje imalo veoma velik utjecaj na Europu, u gospodarstvu, znanosti i kulturi. Od tada je svake godine u Indiju plovila barem jedna flota. Portugal je krenuo u osvajanje Indijskog oceana vatrom i mačem. Vasco da Gama još je 2 puta plovio prema Indiji, a pokazao se kao najgori od svih osvajača. Dugoročno gledano, on je bio pobjednik u potrazi za otocima na kojima rastu začini. Za njegova života Portugalci su osvojili jugoistočnu Aziju, Šri Lanku, Indoneziju pa sve do Kine. Nakon svog navodnog 3. puta u Indiju, Kolumbo je u Španjolsku doveden u lancima. Umro je 1506. sam i ogorčen, tvrdeći da je bio našao morski put do Indije. Vasco da Gama, s druge strane, umro je na Badnjak 1524. kao kraljevski namjesnik Indije. Lisabon je njegovo otkriće obilježio gradnjom impresivnog spomenika –
samostana u kojem je i pokopan. Portugal je pobjedio u utrci do Indije, a nakon smrti Vasco da Gama postao je nacionalni heroj. Zbog njegovog je uspjeha, ta malena zemlja na rubu Europe postala svjetskom silom. No, ne zadugo. Do kraja 15. stoljeća europske su sile preuzele veći dio portugalskih kolonija u Indiji. Ipak, slava Vasca da Game opstala je. Na mjestu male kapelice, u kojoj su se da Gama i njegova posada pomolili prije odlaska na prvo putovanje, sagrađena je kula, prepoznatljiv simbol najpoznatijeg poglavlja u portugalskoj prošlosti i spomenik portugalskomu složenom nasljeđu. Vasco da Gama otkrio je morski put do Indije, a ne Kolumbo. Time je počelo novo poglavlje u povijesti odnosa istoka i zapada. Odabrao Đelo Hadžiselimović, prevela Nina Grković, tonski obradio Tomislav Lukičić, spikeri Miljenko Kokot i Ivan Kojundžić, obrada Hrvatska radio televizija.